Muzej Brdovec prije 2 godine pokrenuo je u suradnji s udrugom Vladimir Maleković likovnu akvarelističku koloniju pod nazivom Mihovil Krušlin. Kolonija nosi naziv, odnosno ime našeg najznačajnijeg umjetnika, akvarelista Mihovila Krušlina, koji je rođen u Ključu u Brdovečkom. Svaki čovjek želi nešto stvoriti, zamišlja prirodu na neki način, a tako i poboljšavamo i svoj život i život ljudi oko nas. Jednostavno, kad imamo nešto za izreći, kažemo to ili riječima ili bojom, slikom, tako da možemo pokazati ljudima što radimo. Eto, već 2. godinu za redom surađujemo sa Muzejem Brdovec na likovnoj koloniji. To nam je jako važno jer nema puno ljudi koji radi baš akvarel. Ja radim pretežno akvarel na svili, to je malo drugačije. Drugačiji mediji, tehnika i sve moguće, ali pokušavam nešto napraviti. Ono što unutra osjećam u duši, u svojim pjesmama, to želim izraziti na papir, na slici. Vjerujemo da ćemo nastaviti našu takvu suradnju i dalje i vjerujem da će se svaki puta sve više ljudi priključiti. Evo, puta nam je skoro 16 ljudi se priključilo, vrlo smo veseli jer unutar naše udruge imamo i keramičara i koji rade na staklu, koji rade sve moguće tehnike na staklu, na svili, ulje, platno, akril, prekrasnu keramiku i na staklu, tako da jednostavno se možemo izraziti na prekrasan način, a i pripremamo izložbu koja će biti 38. u muzeju Skurijeni. Do 30. lipnja se predaju radovi kod mene u Novoj ulici 40, slikari, jer nemamo muzejski prostor dolje da možemo odložiti, a moramo pripremiti katalog i sve ostalo, tako da moramo na vrijeme predati slike. Slika s kolonije Mihovil Krušlin neće biti u muzeju Matije Skurijenija. To ćemo napraviti posebnu izložbu, baš akvarela, tu u okviru kućice muzeja na kvačicama, onako lijepo, tako da će ljudi moći pogledati tu našu likovnu koloniju, odnosno slike naše, a ostalo, druge slike ćemo napraviti za našu izložbu u Muzeju Skurijeni. Danas je, dakle, tema slobodna, iako su se polaznici mogli referirati na djelo i opus, dakle, Mihovila Krušlina, nije zadana, ali se tehnika jest zadana, a to je akvarel, jer radi se isključivo o akvarelističkoj koloniji, a polaznici ove kolonije su što članovi udruge, što građani. Na kraju kolonije slike su izložene na improviziranoj izložbi, a onda slijedi dogovor što dalje. Slike nisu na prodaju, svoje mjesto mogle bi naći na još kojoj izložbi ili pak krasiti pokoji dom.